Radončić je na sudu u Prištini upitan za imena onoga što je sam nazvao bošnjačkom državnom mafijom, međutim nije želio da odgovori na to pitanje. Rekao je da je ono sugestivno i da ne želi da svojim svjedočenjem komplikuje političke prilike u BiH. Časni sude, nakon mog svjedočenja u petak, stranka demokratske akcije s kojom sam ja u koaliciji je objavila težak pamflet protiv mene i rekli su da će danas vidjeti kakve će mjere donijeti zbog mog svjedočenja. Ne želim da svojim odgovorima, koji za mene nisu relevantni, kompliciram političke prilike u Bosni i Hercegovini. Komentarišući izjavu da iza ubistva Ramiza Delalića stoji bošnjačka mafija, Bakir Izetbegović je rekao da sud donosi odluku na osnovu činjenica, a da ta tvrdnja nije takva. Nije fer i ljudski praviti intervjue sa mrtvim Ramizom Delalićem i na bazi takvog intervjua optuživati mrtvog Aliju Izetbegovića, istakao je Bakir Izetbegović. Kada je u pitanju tvrdnja da iza ubistva Ramiza Delalića stoji neka bošnjačka državna mafija, takvu tvrdnju može povjerovati samo dio neupućnog građanstva, ali sud sigurno ne, jer sud vjeruje samo činjenicama koje je van razumne sumnje utvrdio na profesionalan i propisan način. Neka mafija je sigurno imala razlog da ukloni Ramiza Delalića, a koja je to mafija i koji su to razlozi, saznaćemo uskoro za par mjeseci kad sud u Prištini izrekne presudu. Fahrudin Radončić je nakon svjedočenja izjavio kako ne očekuje raskid koalicije sa strankom demokratske akcije Bakira Izetbegovića. Mene je neko u jednom politički motiviranom hapšenju htio da natjera da raspustim koaliciju SDA-SBB. Ja sam taj pritvor potpuno dostojanstveno odležao. Nisam dozvolio da se pocijepa bošnjački politički faktor, tako da i na njih apelujem da neke činjenice ili istine, ma koliko god oni mislili da nisu, koje sam rekao, ne utiču na način brzih odluka. U svakom slučaju, koalicija je stabilna što se tiče gospodina Izetbegovića i mene. Odnosi između predsjednika dvije vladajuće stranke u Federaciji BiH, Bakira Izetbegovića i Fahrudina Radončića, jesu zahladili, ali to se ne bi trebalo odraziti na rad koalicije, rekao je Izetbegović nakon sjednice kolegija stranke Demokratske akcije. Kolegi SDA je na današnjoj sjednici razmatrao i pitanje posljednjih izjava Fahrudina Radončića na sudu u Prištini i iste je najoštrije osudio. Unatoč tome, kolegi SDA smatra da bi bošnjačka koalicija SDA i SBB trebala opstati bez obzira na odnose Radončić-Izetbegović, naravno ako lideri obje stranke imaju snage izdići državni i nacionalni interes iznad vlastitih frustracija. Na upit tužioca da li se vodi aktivna istraga protiv bošnjačke državne mafije, Radončić je odgovorio da ne zna šta radi državno tužilaštvo, optužujući tužioca u BiH za skretanje istrage. Radončić je negirao bilo kakvu umješanost u ubistvo Ramiza Delalića, kao i da li je on ili bilo ko u njegovo ime pokušao uticati na svjedoke u slučaju Keljmendi, zbog čega je optužen na sudu u Sarajevu.